Zamrzavanjem se produljuje život namirnicama, iako je na prvi pogled to vrlo jednostavno, zamrzavanje ima svoja pravila. Važno je da su namirnice zdravstveno ispravne jer smrzavanje hrane ne uništava mikroorganizme, već ih dovodi u neaktivnu fazu. Kada odmrzavamo namirnice, moramo paziti da ih odmrzavamo vrlo polagano i bila bi preporuka odmrzavati ih na što nižim temperaturama. U ovisnosti zapravo kako smo tu namirnicu početno smrznuli, ovisit će njezina kvaliteta nakon samog odmrzavanja. Odmrzavanjem se ponovno aktiviraju mikroorganizmi, pa naša sugovornica preporuča da se te namirnice čim prije pripreme i konzumiraju. Za proces smrzavanja najpogodniji su riba i meso. U kućanstvu je preporuka između recimo 3 i 6 mjeseci, što je riba masnija, to će njezina trajnost biti u stvari manja. Pa recimo losos, tuna, haringa, tu će biti preporuka držati takvu ribu recimo nekakvih 3 mjeseca, dok ćemo za bijelu ribu moći i 6 mjeseci. Divljač u zamrzivaču može biti 3 do 4 mjeseca, janjeće i teleće meso do 9 mjeseci, a svinjetina i do godinu dana, kao i meso peradi. Iznimka su, na primjer, batak, zabatak i krila. Njih se preporuča čuvati u ledenici do 9 mjeseci. Ako se radi recimo o mljevenom mesu, masnim komadima mesa, tu je preporuka nekakvih 3 do 4 mjeseca, za slaninu svega recimo mjesec dana. Ako su čitavi, znači komadi, ajmo reći mesa, i do 12 mjeseci. Emulzije poput majoneza ili masnih umaka također nije dobro smrzavati, kaže nam naša sugovornica. Kod njih dolazi do razdvajanja vodene i masne faze, pa nakon odmrzavanja gube svoju formu. Jednako je s kiselim vrhnjem, jogurtom i pudingom. Do 6 mjeseci može se čuvati mlijeko i sir, iako nije preporučljivo. Namirnice koje lošije podnose smrzavanju su svakako recimo jaje u ljusci, kuhano jaje, to nije nikako preporuka smrzavati. Isto tako gotova jela tipa salata od recimo ribe, piletine, puretine, različitih mesa sa kuhanim žutaricama, sa kuhanom tjesteninom. Kada je riječ o voću i povrću, zdravi plodovi prirode u zamrznutom stanju mogu stajati od 8 mjeseci do godine dana. Citruse se zamrznutima preporuča držati do 3 mjeseca. Nije loše blanširati povrće prije samog smrzavanja, time ćemo mu dodatno produžiti trajnost. Recimo nekakve mahunarke, grahorice također možemo držati između 6 i 12 mjeseci, u industriji nešto duže. Postoji i povrće i voće koje nije pogodno za smrzavanje. To su namirnice koje u svome sastavu imaju puno vode. Kako bi izgubilo vodu te bilo prikladnije za slastice i smutije, vrlo često se zamrzava bobičasto voće. Jednako tako nije preporuka recimo lubenicu ili svježi krastavac smrzavati, zato što su to namirnice koje sadrže jako puno vode i kad ih odmrznemo, ta voda će jednostavno iz njih iscuriti, one će promijeniti organoleptička svojstva, konzistenciju, teksturu i neće biti dobre za konzumiranje. Ono što se ne preporuča smrzavati je pečeno i pohano meso ili recimo pire krumpir, jer oni gube na svojoj vrijednosti. Kuhano meso može se u zamrzivaču držati do 3 mjeseca. Tu moramo jako voditi računa o mikrobiološkoj ispravnosti same hrane koju ćemo nakon njezine pripreme smrznuti. Preporuka je da se recimo variva, gulaši, nekakve juhe ne čuvaju u zamrzivaču duže od 1 do 2 mjeseca. I da, naša sugovornica smatra kako nemate razloga brinuti da ćete zamrzavanje namirnica izgubiti njihovu nutritivnu vrijednost. Smrzavanje je jako dobar način konzerviranja. Većina vitamina, minerala i svih nutrijenata će biti sačuvana. Najosjetljiviji su možda vitamini kao što su vitamin C i vitamini B skupine koji su podložni oksidacijama. Zbog mikroorganizama koji se razvijaju u zamrzivaču, preporučljivo je bilo odlediti zamrzivač svakih 6 mjeseci. I za kraj, još jedan savjet. Kad primijetite da je sloj leda veći od pola centimetra, to je znak da ledenica gubi na kvaliteti i brzini smrzavanja.